Pozdrav svima! Moje ime je Iris Malnar. Sada sam učenica 8. razreda osnovne škole Petar Zrinski Čabar i članica sam učeničke zadruge Mrav. Od 1973. godine u našoj školi djeluje učenička zadruga Mrav, koja se u početku bavila obnovom školskih vrtova i voćnjaka, uređenjem okoliša škole, brigom o cvijeću, nabavom školskog pribora i organizacijom kreativnih aktivnosti za učenike. Danas učenička zadruga Mrav radi u sljedećim sekcijama. Prva, tradicionalni ljekoviti pripravci i sušenje voća i ljekovitog bilja. Drugo, školski vrtovi, voćnjaci i kompostiranje. Treće, izrada ukrasnih i uporabnih predmeta. Četvrto, recikliranje papira. I peto, očuvanje baštine. I šesto, foto-video grupa i tisak. Radimo i na stvaranju istraživačkih radova sa svojom mentoricom Tanjom Šebalj-Kocet u školskoj godini 2020-2021. Izradila sam istraživački rad pod nazivom Isplativost primjene elektroničkih dijelova u proizvodima učeničke zadruge. U istraživačkom radu propitujemo i istražujemo u kojoj je mjeri upotreba elektroničkog dijelova u proizvodima isplativa i možemo li takvim proizvodima konkurirati masovnoj proizvodnji iz Kine i ostalih zemalja. Rad učeničke zadruge uvijek nastojimo osuvremeniti i pratimo trendove tržišta, pa smo tako počeli razmišljati o proizvodima koja bi u sebi imala male elektroničke elemente. Nakon anketiranja građana i razgovara sa zadrugarima, izdvojila sam nekoliko proizvoda koje bismo mogli izraditi za potrebe učeničke zadruge, a to su narukvice s LED lampicama, božićni ukras s LED lampicama, solarni ukras za vrt i pametna zidna LED lampa. Kako bih donijela ekonomski ispravnu odluku o isplativosti umetanja elektroničkih dijelova u proizvode, analizirala sam cijenu potrebnih dijelova za izradu navedenih proizvoda i prognozirala moguću cijenu te usporedila s cijenama na tržištu za slične proizvode. Zaključila sam da su elektronski dijelovi poput napajanja baterijom ili solarnim modulima, LED lampica, prekidača i vodiča jeftiniji za nabavu i jednostavni su za rad od upravljačkih elektronskih pločica. Proizvod narukvice s LED lampicama nam bi bio jednostavan za izradu, ali prema nabavnoj cijeni materijala ne možemo konkurirati gotovim proizvodima na tržištu, koji su dosta jeftiniji. Isto vrijedi i za božićni ukras s LED lampicama. Što se tiče pametne zidne LED lampe, zaključila sam da je izrada složena, a materijal i dijelovi koji su nam potrebni skupi. U izradi takvih proizvoda ne bi mogli sudjelovati mlađi zadrugari. Na temelju dobivenih podataka zaključila sam da ćemo jedino sa solarnim ukrasom za vrt moći ostvariti profit. To znači da će prodajna cijena proizvoda biti veća od uloženih materijalnih sredstva i našeg vremena. Još jedan razlog nam je pomagao u toj odluci. U proizvodnji solarnih ukrasa koristili bismo odbačene limenke i time reciklirali koristan otpad, te tako svojim radom poticali ekološko promišljanje i djelovanje. Hvala na pažnji i lijep pozdrav od učeničke zadruge Mrav iz Čabra.